Dobar dan svima i dobrodošli u Recipeti kuhinju i još jedan video recept. Danas radimo čuvene rezance s makom. Ili možda s orasima? Ili možda sa rezlama? Pa sve onako u slatko. Na koji god način da doberete nećete pogriješiti, jer je ovo nešto fenomenalno. I sad, rezance možemo napraviti onako na brzake. Kupimo ovdje u trgovini nekakvu tjesteninu, nekakve rezance, što god već. Skuhate, pomiješate sa orasima, makom i slično i dobijete to jelo. Ali to nije to kao kad se naprave domaći rezanci. I zato ću vam ja danas pokazati to. Znači, prije svega idemo napraviti tu tjesteninu. Za ovaj jedan ručak ja ću koristiti 400 g brašna i 4 cijela jaja. To je sve što nam je potrebno da bi napravili fine domaće rezance. E sad, ako ste već nekad googlali, tražili kako se radi domaća tjestenina, najčešće ste mogli naći to da se na radnu površinu na dasku istrese lijepo brašno, pa da se u sredini brašna napravi malo udubiljenje u koje se onda stave jaja i to se onda rukama mijesi. Ja sam otkrila svoj jednostavniji i lakši način, barem u startu. Znači, u kuhinskom stroju ili mikseru sa spiralama izmijesat ću malo ove sve sastojke i tek onda idem ovdje na radnu površinu. Dobro. Evo sada, kada se ovo tijesto ovako malo povezalo, slobodno možete doći bliže da vidite. Znači da smo rukama ovo morali napraviti, pa uzelo bi nam najmanje jedno 15 minuta, baš onako žestokog rada s rukama da se sve skupa poveže, jer prilično je teško ovo umjesiti, znači kada se radi samo o kombinaciji brašna i jaja. Znači, mikser je tu stvarno velika, velika pomoć. Znači, sada rukama nastaviti ovo mijesiti, tako dugo dok ne postane, potpuno glatko i kompaktno. Znači, ako recimo koristite baš nekakva mala sitna jaja, može se dogoditi da tijesto bude malkice onako pretvrdo i tada ga u toku miješanja slobodno dodate onako malo vode. Znači, doslovce možda jedno, dvije, tri žlice hladne vode, ne više. Čisto da biste lakše ovo mogli umjesiti. I evo ga, kada smo dobili koliko toliko kompaktnu masu, vidite da ovo tijesto sada nije idealno umješeno, nije baš potpuno glatka kugla, ali je prilično i tvrdo. Zato ću ga lijepo omotati folijom i ostaviti da počiva pola sata u hladnjaku. I onda će tijesto postati puno mekanije i podatnije. Znači, najbolje uzeti komadić prozirne folije. Tijesto ćemo lijepo ovako umotati sa svih strana. Tako. I idemo s njim u hladnjak. I evo, imamo malo mira, sljedeći pola sata dok tijesto malo ostoji. A onda idemo dalje. Tijesto se odmorilo i idemo vidjeti kako izgleda. I evo, kao što sam i rekla, znači nakon stajanja postalo je puno mekanije i podatnije. Tamo onako kako treba biti da možemo dalje raditi s njim. Ova folija nam više neće trebati. Tako. Sada ću rukama ga pokušati ovako malo u nekakav duguljasti oblik formirati, jednostavno zato da mi bude lakše raditi s njim. Malo ga uvaljati u brašno, znači kad radite domaću tjesteninu, obavezno si osigurajte dovoljno veliku radnu površinu jer sve ćemo zabrašniti i naravno puno brašna kako se sve skupa ne bi lijepilo. Znači, tijesto malo uvaljati i sada ću ga izrezati na nekoliko manjih komada. Tako. Neću odmah izrezati sve kako mi se tijesto ne bi sušilo, znači ovo odložiti na stranu. I sada, evo ovaj prvi komad. Prvo malo ovako utanjiti rukama. Malo opet pobrašniti. I idemo na onaj zabavni dio. Znači, mašinica za tijesto ovdje je spremna, montirana.
I sada vidite da ona ima, znači ovaj jedan valjčić sa strane, na valjku su oznake debljine, znači zavisi, ima različitih mašinica. Kod nekih će broj 1 biti najveća širina između valjaka, kod mene to je broj 7. Znači u pravilu krećemo razvaljavati tijesto na toj najširoj debljini, ajmo reći debljini. Znači tijesto utaniti i ovako ga provući kroz mašinu. Tako. Sada ću ga preklopiti i napraviti to još jedan put. Znači svakim provlačenjem tijesto će postati sve tanje i tanje. No, još uvijek smo na onoj prvoj početnoj fazi. Preklopiti ga još jedan put i još ovako sa strana. Rukama utanjiti kako bi vam lakše išlo kroz ovu mašinicu. Pa ponoviti postupak. I još jedan. Znači ja sam ga 3 puta preklapala i mislim da je to dovoljno. Sada idem, znači, jedan po jedan ovaj režen smanjivati debljinu i svaki put ga prouči još jedan. Pa na još jedan manje. Pa na još jedan manje. Vidite da tijesto postaje sve duže i sve tanje, naravno. Znači mogli biste tijesto odjednom utanjiti malo više, ne znam, preskočiti recimo sa debljine 6 na debljinu 3, ali bitni su ovi postupci, znači jedan po jedan smanjivati debljinu postepeno kako bi tijesto postalo dovoljno elastično. No, i evo ga, na zadnjem smo. Samo. I to je to. Evo ga, dobili smo prvu traku tijesta. Poprašnit ću je sa svih strana i odložiti ovdje. Znači, još jedan put od gore. I idemo sa drugim dijelom tijesta. Istu stvar ponoviti. Znači, utanjimo. Idemo na deblje. I tako, iz početka i iz početka, dok ne potrošimo sve tijesto i dok ga ne utanjimo. Tako. Sada kada smo sve tijesto ovako utanjili, evo vidite da sam od 400 g brašna i 4 jaja dobila, evo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ovih lijepih traka. Vrijeme je da se bacimo na izradu rezanaca. Znači ova moja mašinica ima ovaj ovdje dio za tanke rezance, za juhu i ovo malo šire. Znači pa ćemo na ove staviti. Kako sam tijesto odlagala, tim redosljedom ću i raditi rezance, jer tijesto se ipak malo ovako sad prosušilo dok je stajalo i lakše ću napraviti rezance tako. Znači, traku po traku tijesta ćemo sada provlačiti na ovu stranu mašinice. Znači, pustite tijesto i sa jednom rukom ga ovako dolje ulovite. Rezanci su gotovi. Sada kako se oni ne bi slijepili, pripremite si ovako na radnoj površini veću količinu brašna. Znači malo uvaljajte te rezance. Na pladanj ćemo ih odlagati i pladanj dobro pobrašniti i sada ih jednostavno ovako urolati, znači u nekakvu spiralicu. S obzirom da smo ih dobro pobrašnili, oni se sada ne bi trebali slijepiti. Na isti ovakav način izrezat ću sve ove preostale listove tijesta. Znači napravit ćemo puno rezanaca s makom danas. Ako možda želite rezance deblje od ovoga, a nemate mašinicu koja bi ga izrezala na deblje, onda to možete
možete napraviti ručno. Znači sa nožem izrezati rezance na debljinu koju želite na daski. Ali evo ovako je jednostavnije. Znači ovaj recept koji sam vam sada dala za tjesteninu, to je nekakav standardni osnovni recept za bilo koju vrstu tjestenine. Ne možete znači uopće puno pogriješiti jer doslovno ide onoliko, znači koliko ide brašna, toliko ide jaja. Znači na 100 grama brašna računajte da će vam ići jedno jaje i količinu samo prilagodite sebi. I to vam je to. Ne ide sol, ne ide voda, ne ide ništa, a tjestenina ispadne savršena. Domaća tjestenina razlikuje se od kupovne i po boji, ako se radi s domaćim jajima, i po tvrdoći, znači puno je puno onako tvrđa. A o okusu stvarno morate probati da vidite koliko je to fino i drugačije od kupovne sušene tjestenine. Također domaću tjesteninu možete napraviti u većoj količini pa je osušiti i onda naravno koristiti kad god vam bude trebalo, a možete koristiti evo i ovako svježu kao što ću ja to napraviti danas. I evo ga na samom svom kraju. Nisam vam rekla ranije da ako ne želite ovako dugačke rezance, jednostavno ih samo prerežete na pola ili prije nego što ih režete ili nakon što ih već ovako usitnite i onda će kad se skuhaju biti evo malo kraći, možda malo spretniji za posluživanje u tanjuru. Znači, ali to je na vama kako god hoćete. I sad kad smo sve ove rezance ili hrbice rezanaca ovako formirali, moramo zakuhati veću količinu vode, posoliti je i kad ona zakuha i provrije, idemo naše rezance skuhati. Ako biste rezance od ovakve domaće tjestenine htjeli prosušiti, možete i to naravno, trebalo bi vam malo više prostora u tom slučaju, znači na nekakav veliki stolnjak, na neku veću površinu, što više ih raširiti da se one lakše i brže posuše. I onda ih pospremite u neke papirnate vrećice ili platnene vrećice ili kartonsku kutiju i na taj način ih čuvati do nekakve sljedeće upotrebe. Ako želite uvijek imati svježu tjesteninu pri ruci, možete ovo zamrznuti. Znači sad u ovoj fazi formiranja ovakve spiralice, pogurnuti lijepo u zamrzivač, sačekati da se zamrzne, onda ih možete lakše možda složiti u nekakve vrećice za zamrzavanje i na taj način ih čuvati u zamrzivaču do upotrebe i onda ćete svaki put imati baš ovako finu domaću, svježu, kuhanu tjesteninu. To je to, idemo sad sve skupa skuhati. Tjesteninu koju smo napravili idemo sada skuhati u većoj količini vode, znači vodu sam dodatno još i posolila, jer ako vodu ne posolite, tjestenina će biti onako bezukusna jer u njoj nema baš ni malo soli. Znači obavezno mora biti barem jedna uz vrh puna žličica soli. I sada tjesteninu jednostavno uzimati i staviti u vodu. Znači kako je stavljajte, polako je ovako prstima razdvajajte da se ne bi slijepilo. Tako. Znači lagano samo promiješati i sada pustiti da se kuha. Domaća tjestenina ipak je onako malo deblja i konkretnija i trebat će joj 10 minuta da se skuha. Nakon toga je cijedimo i idemo dalje u postupak izrade našeg finog jela. Sada kada su se rezanci skuhali, idemo ih procijediti. Ok, idemo dalje u pripremu ručka. Znači, radimo rezance sa makom, a za one koji ne vole mak, napravit ću i rezance sa oracima. Zato su evo dvije ove posude ovdje na štednjaku. Otopila sam po 50 grama maslaca u svakoj posudi i sada za rezance s makom jednostavno ću na ovaj maslac istresti jedno 150 grama maka ljevenog. Promiješati i to vam je sva mudrost oko pripreme ovog jela. Znači ima recepata gdje se možete malo poigrati možda sa, hajmo reći, kremoznošću ovog jela, pa u mak dodati malo slatkog vrhnja tekućeg ili malo mlijeka, ali možete i ne morate. Znači na ovakav jednostavan način, nekad su i bake kuhale bez slatkog vrhnja i nekih kerefejka. Sada znači na ovako promiješan mak, on je već pomiješan sa šećerom, znači dodati
količinu rezanaca koju želite i promiješati. Znači, lako ćete miješati ovako dugačke rezance. Ako imate dvije kuhače pri ruci. I to je to. Znači, koliko slatko volite, toliko ćete pošećeriti. Znači, ja sam već kupila gotovu mješavinu maka sa šećerom, pa nisam dodatno šećerila, ali vi možete, znači, i običan mak, jednostavno posipati rezance, pošećeriti, može ići i vanilin šećer. I to vam je to. Oni su sada spremni za posluživanje. A rekla sam da idemo napraviti i istu stvar sa orasima. Znači, opet u drugoj posudi, na otopljeni maslac, pa isto tako jedno 150 grama mljevenih oraha. Umjesto oraha možete i lješnjake, na primjer, staviti. Šećera, po želji. Znači, jedna dobre 3 žlice šećera bi trebale. Idemo sad to sve skupa izmiješati. Tako, da se lijepo sve prožne sa maslacem. I opet dodati onoliko rezanaca koliko želimo. Tako, malo su dugački ispali, ali nema veze. To vam je tako sa domaćim rezancima. Nejednake su dužine, znači u ovisnosti od onoga kako smo ih rezali prilikom izrade. Sve skupa lijepo ovako promiješati, sjediniti i to vam je to. Postoji još jedna verzija izrade ovog jela, a to su rezanci sa prezlama ili sa krušnim mrvicama. Znači, na isti ovaj način, na malo maslaca, stavite malo krušnih mrvica, malo šećera i onda rezance pomiješate s njima i dobili ste opet nešto sasvim drugačije. Ja se nadam da vam se ovaj recept svidio, da ćete se što prije okušati u pripremi svoje domaće tjestenine, jer ovakva jela nemjerljivo su bolja sa domaćom tjesteninom. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal, ako to vi niste napravili do sada. Budite s nama i neki sljedeći put jer opet ćemo kuhati nešto fino. A mi sada idemo jesti naše rezance s makom i rezance sa orastima. Vidimo se neki drugi put.